shopping je sad. Nakon odličnog shoppinga u Porta Novina, Infopultu, uz predočenje računa iz bilo kojeg prodajnog, uslužnog ili ugostiteljskog objekta, preuzmite svoj kupon i sudjelujte u velikoj nagradnoj igri Porta Nove. U ovoj nagradnoj igri možete osvojiti automobil Toyota Aygo ili jednu od 15 drugih vrijednih nagrada. Nagradna igra traje do 29. prosinca. Požurite do Infopulta Porta Nove, preuzmite kupon i zaigrajte ovu vrijednu nagradnu igru. Prilikom dolaska u Porta Novu svakako obratite pozornost na trgovine jer se u jednoj skrio mini Portoš. Ne propustite sudjelovati u ovom fantastičnom natječaju jer možete osvojiti poklon bono čak 500 kuna iz trgovine u kojoj se skrio Portoš. Kada uočite mini Portoša, fotkajte ga, fotku pošaljite u inbox Facebook profila Porta Nove, uz fotku pošaljite svoje podatke, ime, prezime, adresu i broj telefona s odgovorom na pitanje zašto mislite da se Portoš skrio u baš tu trgovinu. Nagradu osvaja najkreativniji odgovor, a natječaj traje do 18. prosinca. Iza brenda Mobija krije se najveći izbor raznih dodataka i maski za smartphone uređaje i tablete. U vrlo kratkom vremenu postali smo prepoznatljivo ime koje iza sebe nudi garanciju vjerodostojnosti i najveći izbor artikala na našem području. U ponudi možete pronaći bogat izbor maskica i dodatne opreme svjetski poznatih brendova kao što su Guess, Karl Lagerfeld, White Diamonds, BlackRock, Ceruti 1881, Ferrari, Mercedes-Benz, BMW, Romos i Adidas. Na prodajnom mjestu su vam na usluzi uvijek dostupni, ljubazni i educirani prodavači koji će vam pomoći riješiti bilo koju nedoumicu vezanu uz vaš mobilni uređaj. Odvažite se i dođite izabrati najbolje za vaše najdraže ljubimce. Posljednji mjesec u godini je i najljepši mjesec jer je protkan radošću, veseljem i ljubavlju. Blagdanski ugođaj osjeti se na svakom koraku u Porta Novi, a prekrasne božićne dekoracije čine doživljaj savršenim. Ovom razdoblju se ipak najviše vesele oni najmlađi. Sva djeca, gdje god se nalazila na kugli zemaljskoj, u prosincu s velikim nestrpljenjem očekuju dolazak djeda Božićnjaka. Najdraži djedica dolazi svakoga dana u Porta Novu u 17 sati, a za sve mališane pripremio je košaru punu slatkiša od kraša. Kad dođete u Porta Novu, djedicu ćete najlakše pronaći tako da pratite zvuk njegovog čarobnog zvonca i dječji smijeh. Idućega tjedna, osim što vas svakoga dana od 17 do 19 sati u Porta Novi očekuje djed Božićnjak, svi oni stariji mogu dobrovoljno darivati krv u subotu 16. prosinca od 16 do 19 sati.